Imajući u vidu ono što je nedavno postalo poznato cjelokupnoj hrvatskoj javnosti, o tome koliko je kvadrata gospodinu Čuraju potrebno da bi imao ono što on smatra normalnim životom, mogu samo ironično dometnuti da on već živi kao ministar. Šalu na stranu, ako on doista bude izbor za ministra graditeljstva, to politički znači samo jedno. Da je HDZ i svi njegovi koalicijski partneri da su odustali od obnove potresom pogođenih područja, ukoliko doista izaberu osobu takvog kredibiliteta, oni su time poslali nedvosmislenu poruku građanima Zagreba, Petrinje i svih ostalih potresom pogođenih područja da ne vjeruju da će se obnova dogoditi i ostavili su ih na vjetrometini. Moram usput također i dometnuti da je taj izbor zbog kredibiliteta koji navedeni gospodin ima i potpore koju uživa u javnosti doista zvuči toliko nevjerojatno da me ne bi začudilo da je riječ o probnom balonu nakon kojeg će bilo koje